O 15. obljetnici smrti prvog varaždinskog biskupa Marka Culeja u Varaždinskoj katedrali večernju svetu misu za njegovu dušu predslavio njegov nasljednik, umirovljeni biskup Josip Mrzljak, u zajedništvu s biskupom Radošem i drugim svećenicima. U katedrali su se okupili vjernici grada Varaždina, prijatelji, obitelj i rodbina pokojnog biskupa Marka Culeja, među kojima je i nadalje živo sjećanje na biskupa Marka. Po čemu pamtite biskupa Marka? Po čemu je? Pa ne znam od kud bi počeo, po čemu bi ga pamtio. Od malih nogu ga znam kao mali dječarac, s njim sam skoro cijelu osnovnu školu provodio, ljetovanje kod njega na Župi u Deseniću. Tako da praktički mi je 3 mjeseca bio i tata i mama. Puno toga je učinil dobra za biskupiju i zaista smo ponosni na njega i eto, rado ga se sjećamo. Po sadržanim propovjedima, po izrazito blagom nastupu, očinskom pogledu kad je razgovarao s ljudima, spremnosti da se u pravom trenutku našali s vama, da vas razumije, da vas sasluša i da u pravom trenutku kaže prave riječi onome koga pita i ko traži. Koju osobinu njegovu nekako najviše ste cijenili? Pa osobinu? Pa bio je iznimno topao i vedar čovjek. Imao je sluha za svaku osobu oko sebe i jako bio pristupačan. Znači nije se izdizao u nekakve veličine i kad je bio svećenik običan, a i kasnije dok je bio biskup. Svoju je homiliju okupljenima biskup Mrzljak započeo podsjećajući na navješteni odlomak iz poslanice Korinčanima, koji govori, u vjeri hodimo, a ne u gledanju. Upravo je to poteškoća suvremenog čovjeka koji hoće vidjeti, pojasnio biskup i dodao kako je važno učvršćivati svoju vjeru, posebno onu u uskrsnuće, jer to je temelj svih naših nadanja, da smrt nema posljednju riječ. U nastavku homilije biskup Josip pročitao je nekoliko odlomaka iz različitih govora i propovjedi koji je pokojni biskup Marko izrekao, a u kojima je posebno svjedočio svoju vjeru uskrsnuće. Posebno značajna uskrsna je poruka vjernicima iz 2006. godine, posljednjeg uskrsa koji je biskup Culej slavio ovdje na zemlji. U svojoj poruci biskup Culej je tada rekao: živjeti uskrsni misteri znači učiniti sve da u nama umre ono što je negativno i sebično, kako bi živjelo ono pozitivno i Božje. Ako hodamo našim zemaljskim putovima tužni i beznadni, pritisnuti strahom i razočarani svakidašnjicom, uskrs nam poručuje da ne klonemo i da se ne prestrašimo. Naša vjera možda postaje mlitava i zato što u njenom središtu više nije vjera uskrsnuće, a uskrsnuću se Bog pokazuje kakav uistinu jest. Biskup Marko u ovim nam je svojim govorima posvjedočio kako je čvrsto vjerovao uskrsnuće. I posebno sigurno i u svojim zadnjim danima života, u svojim bolestima, itekako je čvrsto vjerovao da i ta patnja i taj križ koji je nosio, križ bolesti, ima svoj smisao. I zato vjerujemo da je on sada zajedno sa Isusom uskrsuli u kojega je vjerovao. Na kraju euharistijskog slavlja okupljenima se obratio i biskup Radoš. Uz zahvalu predvoditelju slavlja i prisutnim svećenicima, biskup Radoš je potaknuo sve okupljene da gledajući na grob koji čuva zemne ostatke čovjeka, uvijek gledamo Kristov grob, koji je i mjesto njegova uskrsnuća.